Poslanica Efežanima, prvo i drugo poglavlje. Od Pavla, apostola Krista Isusa, po Božoj volji, Božim svetim ljudima koji žive u Efezu i koji su vjerni sljedbenici Krista Isusa. Neka s vama budu milost i mir od Boga našeg Oca i od našega Gospodina Isusa Krista. Blagoslovljen Bog i Otac našega Gospodina Isusa Krista. Bog nas je u Kristu blagoslovio svim duhovnim blagoslovima u nebeskom kraljevstvu. Bog nas je u Kristu izabrao prije nego što je svijet stvoren, da budemo sveti i bez grijeha pred njim. Zbog ljubavi prema nama odlučio nas je učiniti svojom djecom kroz Isusa Krista. To je bila njegova želja i cilj. Napravio je to zato da bismo ga hvalili zbog njegove slavne milosti koju nam je svojevoljno dao u onome koga ljubi. U njemu uživamo slobodu koju smo stekli njegovom smrću. Dobili smo oproštenje od grijeha zbog Božje velike milosti. On je tu milost obilno izlio na nas sa svom mudrosti i razumijevanjem. Obznanio nam je tajnu svog nauma, koju je želio ispuniti u Kristu. Bog je želio provesti svoj plan, kad za to dođe pravo vrijeme, da sve što postoji na nebu i na zemlji poveže u Kristu kao glavi svega. Bog nas je od početka izabrao da u Kristu budemo njegovi. Bili smo predodređeni za to po Božjoj volji. On sve čini tako da bude u skladu s onim što on želi i odluči. Mi smo svoje nade položili u Krista. Izabrani smo da veličamo njegovu slavu. Po Kristu ste i vi zapečaćeni Duhom Svetim kojeg je Bog obećao. To se dogodilo kad ste čuli istinitu poruku, radosnu vijest o svom spasenju i povjerovali u Krista. Duh je jamstvo i predujam našeg nasljedstva, sve dok Bog nama, svojoj djeci, ne da potpunu slobodu. To će uzveličati njegovo slavno ime. Čuo sam za vašu vjeru u Gospodina Isusa i za vašu ljubav prema svim Božim ljudima. Od tada nisam prestao zahvaljivati Bogu za vas. Stalno vas spominjem u svojim molitvama. Molim da vam Bog i slavni Otac našega Gospodina Isusa Krista da duha mudrosti i spoznaje da biste ga dublje upoznali. Molim da vam se otvore duhovne oči u vašim srcima. Tako ćete upoznati nadu koju vam je Bog dao i pozvao da ju slijedite. Vidjet ćete koliko je bogato veličanstveno nasljedstvo koje će dati svojim svetim ljudima. I značete kako je neusporedivo velika njegova snaga u nama vjernicima. On je tu svoju moćnu snagu pokazao u Kristu, kad ga je uzdignuo od mrtvih i postavio sebi s desne strane u nebeskom kraljevstvu. Bog je postavio Krista iznad svih vladara, autoriteta, moći i vlasti. Postavio ga je iznad svih vlastodržaca, ne samo u ovom vremenu, nego i u vremenu koje će doći. Sve je podredio Kristovoj vlasti i učinio ga glavom crkve. Crkva je Kristovo tijelo, ispunjena Kristom koji ispunja sve u svima. Drugo poglavlje. Nekoć ste bili duhovno mrtvi zbog svojih prijestupa i grijeha. Živjeli ste u grijehu kao što svijet živi.
Slijedili ste vladara zlih duhova nad zemljom. Taj duh sada djeluje među onima koji su neposlušni Bogu. Mi smo isto nekoć živjeli među njima. Zadovoljavali smo svoje grešno ja i ispunjavali želje svojega tijela i svojih misli i poput svih ostalih ljudi bili smo takvi da smo zavedili Božju srdžbu. Ali Bog je pun milosti i njegova je ljubav za nas velika. Dok smo još bili duhovno mrtvi zbog svojih prijestupa, Bog nam je dao život s Kristom. Spašeni ste po Božoj milosti. On nas je uzdigao s Kristom i postavio nas zajedno s njim na prijestolje u nebeskom kraljevstvu. Bog je to učinio za nas koji smo u Kristu Isusu. Tako je za sva buduća vremena pokazao neusporedivu veličinu svoje milosti. Tu nam milost pokazuje svojom dobrotom u Kristu Isusu. Božjom ste milošću spašeni po vjeri i to nije vaša zasluga, to je Božji dar. To nije posljedica nečega što ste učinili, tako da se niko ne može hvaliti. Mi smo Božje djelo, stvoreni u Kristu Isusu da činimo dobra djela. Djela koja je Bogu naprijed pripremio da bismo proveli život čineći ih. Vi ste rođeni kao nežidovi. Prozvali su vas neobrezanima, židovi koji sebe zovu obrezanima. Njihovo je obrezanje samo operacija na tijelu, provedena ljudskom rukom. Zapamtite da ste ranije bili bez Krista. Bili ste izvan zajednice Izraelaca i isključeni iz Božjih saveza i obećanja. Živjeli ste u svijetu bez nade i bez Boga. U prošlosti ste bili daleko od Boga, ali sada ste u Kristu Isusu. Kristova smrt vas je približila Bogu. Sam Krist naš je mir. On je ujedinio ljude. Svojim je vlastitim tijelom ukinuo zid neprijateljstva koji ih je razdvajao. Židovski zakon imao je mnoga pravila i odredbe, ali Krist je ukinuo taj zakon. Ukinuo ga je da bi od dviju skupina ljudi stvorio u sebi jedan nov narod i tako uspostavio mir. Svojom smrću na križu Krist je ukinuo neprijateljstvo dvaju naroda i učinio ih jednim tijelom. Tako ih je oba pomirio s Bogom. Došao je i propovjedao mir vama koji ste bili daleko od Boga i vama koji ste bili blizu. Po njemu svi imamo pristup Ocu uz pomoć jednog duha. Tako niste više stranci ni tuđinci. Umjesto toga sugrađani ste Božjim ljudima i pripadate Božjoj obitelji. Vi ste građevina izgrađena na temeljima apostola i proroka, a sam Isus Krist njezin je temeljni kamen. On drži cijelu građevinu na okupu i čini da raste u sveti hram u Gospodinu. U njega se ugrađujete zajedno s ostalima da biste postali mjesto gdje živi Bog u duhu.